Moji klinci obožavaju glazbu. Naravno, u jednu ruku, da tako kažem, osuđeni su na nju, okružuje ih 24 sata dnevno. Ja u svom stanu u Zagrebu imam mali studio u kojem svaki dan snimam, sviram, pjevam. I često u njega ulete ili Dita ili Leo. Moram priznati, bez neke lažne skromnosti, oboje vole pjevati i pokazuju zavidnu razinu pjevanja za svoje godine. Ali s druge strane Leo puno više pokazuje interes za pjevanje i sviranje. On stvarno voli doći kod mene u studio, voli svirati klavir, naravno ne zna ga svirati, lupa po tipkama. Imam jedan električni bubanj koji ga jako fascinira, često na njemu svira. Ima svoju malu usnu harmoniku po kojoj non stop nešto puše, ima svoju malu gitaru, ukulele zapravo, voli lupati po tom. I što je interesantno, on voli jako pjevati. Omiljena pjesma mu je u zadnje vrijeme Pinokio i sve će biti u redu, obožava Gobca, Gobac mu je ono number one. Šta im volim pjevati? Pjevam im, dakle, sve te pjesme koje oni vole. Gobac je obavezan repertoar i ubacuju im nekakve pjesme koje sam ja volio kao klinac. Mi smo gledali, emisija se zvala Branko Kockica i jedna od pjesma je Kocka do kocke, kockica, kroz prostor i kroz vrijeme i uvijek ista pitanja i uvijek iste šeme. Ratatatira. Kao i svi vi, i ja se nalazim u karanteni, u kućnoj izolaciji. Imam tu sreću, nalazim se trenutno sa svojom obitelji u Virovitici, gdje žive naše bake. Ovdje imamo prekrasne kuće, bake su nas dočekale obje ručke. Imamo velika dvorišta, tako da moja djeca imaju tu sreću da mogu svaki dan trčati po tim dvorištima. I Virovitica je mali grad, nema tako puno ljudi, tako da tu se ne osjeti toliko taj stres. Zahvalni smo na tome da su nam naše mame, odnosno danas bake, otvorila svoja vrata i pružila nam utočište u ovoj teškoj situaciji. Ja zapravo svaki dan radim na novim pjesmama. Dovršio sam 3 pjesme potpuno nove koje ćemo sredinom 6. mjeseca ući u studio i snimat ćemo nove singlove, radimo na novom albumu. Na svu sreću u današnje vrijeme tehnologija je toliko napredovala da mogu se čuti sa svim svojim prijateljima iz benda, poslati im svoje ideje, onda oni snime svoje instrumente i tako složimo pjesmu i posao ne smije stati. Završio sam osnovnu glazbenu školu za klavir. Kako to obično biva kad te roditelji na nešto pod navodnicima tjeraju, onda ti se to nikako ne da. Tako da, kad sam završio školu, ja sam zaklopio taj klavir, nisam ga otklopio jedno 20 godina. Tih 20 narednih godina svirao sam i učio sam svirati gitaru. A onda kad sam prvi put otklopio taj klavir, napisao sam pjesmu Tango. Pam, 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 pam. Tako da sam danas jako zahvalan svojim roditeljima što su me upisali na taj klavir. Osim gitare i klavira, mogu odsvirati neku pjesmu na bas gitari, nekakvu osnovu, držati ritma na bubnju. I volim se zapravo igrati sa svim mogućim instrumentima, jer svaki instrument je inspiracija za nekakvu novu pjesmu. Prva pjesma koju sam naučio svirati zasigurno je bila neka od Bacha, jer sam išao u glazbenu školu, svirao sam klavir i morao sam svirati nekakve Bach, Mozart. Nemam pojma šta je to sve, ne sjećam se, stvarno je to bilo davno. Ali sjećam se da prva pjesma na gitari koju sam naučio svirati je bila Knockin' on Heaven's Door. Dakle, pjesma Bob Dylana, odnosno u to vrijeme kad sam ja odrastao, proslavljena kroz izvedbu Guns N' Rosesa, tako da mislim da je to bila prva pjesma na gitari koju sam odsvirao. Da se mogu ponovno vratiti u srednju školu, koji bi si dao savjet? Pa, ja sam zapravo uživao u srednjoškolskim danima, moram reći. Danas kad pričam sa nekim svojim kolegama, mnogi imaju nekakav strah od te srednje škole. Ja sam baš uživao u srednjoj školi i obožavao sam svoje profesore, obožavao sam, super ekipu sam imao u razredu. Volio sam ta prva istraživanja, što glazbena, što ljubavna. Imali smo sjajan disco klub, zvao se Vanadis, koji puštao jako puno rock and roll glazbe, tamo smo izlazili, tamo sam oformio band. Tako da, dao bi si savjet, jedan veliki savjet velikog mislioca Davora Gobca, sve će biti u redu. Teško se ovako na brzinu sjetiti samo jedne priče, smiješne priče na koncertu ili na nekom od naših putovanja, bilo ih je jako puno. Ovako, na brzinu kad razmislim, jednom prilikom smo prije izlaska na pozornicu dali našem roadiju, dakle tehničaru koji provjerava da li je sve u redu i koji nosi na pozornicu naše popise pjesama, dali smo mu krivi popis za našeg basistu, tako da samo prva pjesma bila ista, sve drugi su bile njemu krivo napisane. Tako da kad bi bubnjar dao 1, 2, 3, 4, mi krenemo, a basista uvijek u krivu stvari, onda gledamo šta je.
I onda nakon par pjesama je skužio foru, mi smo umirali od smijeha na pozornici, iako to zapravo i nama samima radilo lošu sliku, krivu sliku prema van publike, gleda šta se dešava pa ne znaju početi svoju pjesmu. Nama je to bilo zabavno jer nam je valjda bio, ne znam, 3., 4. dan za redom da sviramo pa smo htjeli nekakvu anegdotu napraviti i da bude nama fore. Eto. Hoće li Leo dobiti svoju pjesmu? Leo je zapravo dobio svoju pjesmu i puno prije nego što se rodio. Ispalo je spontano, slučajno, ali poslije kad se rodio, kad je dobio svoje ime, ja sam zapravo sam sebe iznenadio jer pjesma Jantar koju sam pisao za svoju ditu kad se rodila, započinje prvi stih počinje za tebe Leonidi, tope sa zvježđa, Leonidi, ali ima to ime mog sina u početku pjesme, a to je pjesma zapravo posvećena svoj djeci, tako da je posvećena i mom Leo. Ja uvijek pišem pjesme o stvarima, situacijama, ljudima koji me okružuju ili o nekim situacijama koje se dešavaju unutar mog života, tako da sigurno će Leo dobiti još neku novu svoju pjesmu ili Dita ili moja žena ili moji prijatelji, kako to obično biva u pisanju mojih pjesama. Star Trek ili Star Wars? Pa moram priznati da ja nisam pogledao niti jedno niti drugo, tako da nemam pojma o čemu se radi. Evo, postoji jedan čovjek na planeti, ali zato volim jako čitati knjige i to u zadnje vrijeme jako biografije i bendova. Tako da evo, pročitao sam neki dan biografiju Dave Grohla, inače bivšeg bubnjara grupe Nirvana, sadašnjeg frontmana grupe Foo Fighters. I pročitao sam stvarno fenomenalnu biografiju Freddie Mercurya. Tu biografiju Freddie Mercurya preporučio bi svima i odlučio bi se za nju. Ćao!